osjeća da je grad, ali se omogući djeci da što se može slazno učiniti. Naš rad policije je usmjeren zadnjih godina sve više prema prevenciji, a prevencija uključuje i u maloljetničkoj domeni, uključuje što više zbližavanja djece roditelja, da se što više imaju roditelji kraj sebe, odnosno da roditelji upoznaju svoje dijete i na vrijeme reagiraju čajke i roditelji. Pali su je dobar način roditelji budu djeca. A ovo je na način se mi udružujemo te kampanje da roditelji djece dijeli zajedno trenutka sve. Sigurno bude i manje stres kad se ljudi na milan način zapravo i puštaju reaksiraju i u društvu sve djece. Apsolutno, danas ipak stres, ja mislim da je zastupljeniji u našem svakodnevnom životu. Stalina igraunika Pavela Baka najviše je razveselila najmlađe koji su aktivno oblikovali i slagali priče od papira. Jedna od kreativnih obitelji bila je i obitelj Vinko koja je sa svoje 3 maličane uživala u igri i slaganju puzzli. Možeš mi reći kako se zoveš? Filip. Voliš se igrati s puzzlama? Da. Kaj budeš danas složiš životinje nekakve? A koliko godina imaš? 3 godine. Borna, Neven i ostali djevojčice koje su zatekli na radionici također su kroz igru otkrivali svoj svijet puzzli. Sviđalo mi se nogometna lopta, puzzla i za mene slika. Igrala sam se s prijateljom i slagala sam kocke i puzzle. U igralnici sam se igrala s prijateljicom, slagala sam puzzle i kocke. Balerina ima bilo takvih igralnica? Da. Lijepo je bilo? Da. Voljeli da ima više takvih igralnica u gradu? Da. A kuda Dimon dolaje? Da. Koje igre se najviše volite igrati ovako u parku i u prirodu? Graničara, lača, skrivanje, jako puno stvari. Ti? Isto. A ti? Isto. Dobro, ajde onda da igraju. Ako niste znali, Pale postoje već više od 1000 godina. Igra je slagalica gdje se namjerno izrezane slike u sitne dijeliće sastavljaju u cjelinu. Popularna je zabava za cijelu obitelj koja potiče inventivnost, razmišljanje i rješavanje problema te spoznavanje boja. Ljubitelji puzzle danas u svijetu organiziraju čak natjecanja, a postojeći klubovi i udruženja imaju sve veći broj članova. Edukativna i humanitarna konotacija ovog čakovečkog dvodnevnog igranja i druženja s puzzlima izvrstan je projekat koji uveća svetovinu dana grada Čakovca, a ko bi možda trebao dobiti i sam postav i igraonicu u postojećim gradskim prostorima namijenjenim za rad i igru s najmlađima. Proteklog je vikenda prosto Pala Čezinski tezro Čakovečki park oživio koloritom raskošnih slikastih istova i boja. U 15. put u dane grada Čakovca održana je likovna kolonija Zrinski Z15 u organizaciji likovnog udruženja Čakovca. Na koloniji je sudjelovao 30-ak autora. Taj kluča Dragutin Hajdarović kazao nam je ponešto o udruzi likovnih amatera Međimurja te aktualnim zbivanjima na ovogodišnjoj likovnoj koloniji. Upravimo 15. koloniju, znači družimo se i radimo 15 godina, zajednički brojeno je oko 40 aktivnih članova. Do sad smo imali koloniju uglavnom zbog Jumbulova, ali s obzirom da je onda ostavili Kaluža, eto, ove godine su odlučili da to napravimo da grada. Sudjelujemo na radiosama, odnosno kolonijama drugih udruga, tako da imamo širom cijele Hrvatske, pogotovo ovako ljetno doba, smo praktički svake subote negdje vani na terenu. Evo ja vas priputam daljnji izrad, a možete malo i za naše gledatelje objasniti vašu sliku i interpretirati. To je jedno sjećanje na jezero Čakovečke hidrocentrale. U jednom trenutku sam vidio labode kako se sunčaju i pivaju i to mi se sjetilo sjećanje, pa sam to za ovu priliku to pokušao stati na ladno. Vjerujem da će se dobro stigli. Izvrsnu poziciju i motivaciju za svoje radove našle su i učesnice likovnih radionica i škola crtanja i slikanja
koje se posljednje 3 godine organiziraju pod voditeljstvom uča u prostoru Doma amatera u Rakovcu. Na likovnoj koloniji koja se održava u jezeru Starog grada, sreli smo i voditeljicu likovnih radionica, pa vas molim da predstavite našim gledateljima vašu djelatnost i aktivnosti koje tijekom godine provode. Evo, ja sam još pozvanje profesorica likovne kulture i prije 2 godine gospodin Toni me zamolio da malo radim za djecu na toj školi crnje slikanja koju vodimo već 3 godinu u organizaciji uča. I evo, sad je došlo do toga da već 3 godinu se družimo s nekim voznicima koji danas na likovnoj koloniji malo su se prihvatili djelovanja i malo traže mogu što vidimo oko sebe. Sigurno je ovaj ambijent Akoličkog parka i Starog grada pridnio aktivnosti i inspiraciji. Vidim da su tu nastala različita djela. Ovo su vaše slike, pa vas molim da malo i njih predstavite. Pa dobro, ovaka je čovjek krelika na uvid puno različitih djela koje nastaju. Neka smo malo šetačka, malo slikarka i to. A moje slike, to je traje na kriku nekih godinu dana gdje te pejzaže promatramo vertikalno i krugovima. Sve što vidim, ta debla, trave, krošnje, sve tu malo onak razdijeljena te vertikale, ove okute linije i ove krugove kao te volene koji se pripliču jedno između voda. Polaznici radionica su mlađi ljudi ili osobe starije? Radionice su razdijeljene na 3 grupe i s tim je jedna grupa dječja, to je djeca od 1. do 4. razreda, a 2 grupe su ovi stari koji od 8. razreda pa nadalje, znači umirovljenici, radne osobe, svi. Vlada dosta veliki interes za uključenje u radionica. Koliko imam informacije, još ima interes i zvali su, ali grupe su dosta velike, koliko nam dovoljava prostor, 7-8 polaznika, tako da ima interes dosta. Znači ja sam Eva Vukina, bavim se digitalnim tvoje 2 godine, voljela sam pod uvijek raditi, uključila sam se, to me zanima jako i mislim staviti školovanje, želim ići na likovnu akademiju i to su mi preporučili, moja sestra rekla da zna jednu curu koja se time bavi, koja to voli, liturgiju i on sam se ja uključila i stvarno lijepo je likovna radionica, zabavimo se, smijemo, crtamo i stvarno je jako lijepo. To je najbitnija osim razvijenja likovne kulture da vlada dobar prijateljski duh da se zabavlja. Tako je, to je dobro za, kako se zove, za inspiraciju. Stvarno lijepo općini je šao, stvarno mi jako puno pomaže i vidi se stvarno koliko se razvijam ja u crtanju, stvarno se vidi, sigurnija sam i puno mi pomaže. Stvarno preporučujem svima koji vole crtanje da se uključe na to jer je stvarno jako dobro i kvalitetno. Uz likovnu koloniju Luče također ovih dana bio i organizator izložbe slika koje je postavljena u prostorijama Međimskog veleučilišta kako doznajemo od predsjednika udruženja Tonija Fažona. Izloženo 40 slika iz bogatog fundusa udruženja koje su oblemenile prostor veleučilišta te izazvale veliko zanimanje studenata i profesora. Međimurski likovni amateri osim toga aktivno izlažu i u drugim galerijskim prostorima u Hrvatskoj se rado odazivaju i nazivaju humanitarnog karaktera. Luč tako sve više postaje jedan od bitnih čimbenika promicanja likovne kulture grada Čakovca i Međimurske županije.